Ja sam Andreja Družić, pohađam treći razred srednje škole Antun Matijašević Karamaneo u Visu, smjer turističko-hotelijerski komercijalist. Članica sam učeničke zadruge od 2020. godine i aktivna sam u sekciji Otočna kuhinja. Moj veliki interes je gastronomija, te u slobodno vrijeme volim pripremati razne otočne specijalitete. Ovaj istraživački rad napravila sam uz mentorstvo svoje nastavnice ekonomske skupine predmeta Emilije Jončić, a ujedno i voditeljice naše učeničke zadruge. Naša škola redovito sudjeluje na različitim natjecanjima, uključuje se u mnoge projekte te povezuje znanje i praktični rad kod učenika. Od 2013. godine u školi djeluje učenička zadruga Bravura, koji je cilj razvijanje poduzetničkog duha učenika kroz njegovanje otočne baštine. Odlučili smo se za naziv Bravura jer bravura znači umijeće, a upravo umijeće kreativnost odlikuju nas zadrugare. Osnovna svrha izrade ovog istraživačkog rada je prikazati važnost uvođenja zdrave prehrane bazirane na autohtonoj namirnici rogaču u ugostiteljsku ponudu, te ponuditi smjernice svima koji sudjeluju u poboljšanju razvoja tradicionalne gastronomske ponude kojom se može ostvariti konkurentska prednost na tržištu. Rogač je stoljećima bio važna namirnica za ljudsku prehranu, a kaže se da je rogač najstariji stanovnik Mediterana. Zbog njegove dugovječnosti u narodu se govorilo da je to voćka koja se sadi za buduće generacije. U Komiži na lokalitetu Potok nalazi se vjerojatno najstarije stablo rogača u svijetu koje je starije od 2000 godina. Budući da je gastronomija jedna od grana turizma koja je iznimno važna za njegov razvoj, potrebno je dati i veliko značenje. Gastronomska ponuda upotpunjuje doživlje turista u turističkoj destinaciji. Ovim smo istraživanjem željeli utvrditi kakva je trenutna zastupljenost jela i pića izrađenih od tradicionalne otočne namirnice rogača na jelovnicima lokalnih restorana, te utvrditi koliko su lokalni restorani upoznati s mogućnostima primjene rogača u gastronomiji, kao i njihovu spremnost na uvođenje i plasman novih proizvoda. U provedbi istraživanja koristili smo se različitim metodama istraživanja i to metodama istraživanja za stolom, gdje smo temeljito proučili literaturu, časopise i podatke dobiveni putem interneta kako bismo došli do saznanja o važnosti rogača, njegovim nutritivnim vrijednostima i primjeni. Povijesnom metodom utvrđeni su trendovi gastroturizma, a metodom deskripcije opisani su podaci prikupljeni u sekundarnim izvorima. Metodom ispitivanja proveli smo anketu u aplikaciji Google Forms među vlasnicima ugostiteljskih objekata na otoku Visu. Posljednji dio je uključivao rad na terenu koji se sastojao u obilasku plantaže rogača i najstarijeg mlina za mljevenje rogača u Komiži. Inovativni proizvodi naše zadruge su sirup rogoc, koji se u domaćinstvu najčešće koristi kao preljev i za saslađivanje kolača i kao napitak. Imamo džem rogoc. Zanimljivo je da je cijeli plod rogača iskoristiv. Pri našoj proizvodnji nije bilo ni zrnca otpada jer je od rogača skuhani za sirup ostao mošt od kojeg je izrađen džem, a od sjemenki rogača izrađen nakit. Rogač ima izniman potencijal kao namirnica od koje se mogu proizvoditi raznovrsna jela, slastice i pića i od koje se može ispričati niz zanimljivih priča što treba iskoristiti u pričanju priča te brendiranju otoka Visa kao gastronomske destinacije čime se može ostvariti konkurentska prednost i bolja pozicija na tržištu. Hvala vam na pažnji i na slušanju. Nadam se da ćete probati naše proizvode koji su izvrsni i eto, pozdrav do sljedećeg puta.